Dobro večer, poštovani gledatelji. 19. sati, pratite Dnevnik N1 televizije. Skandal oko arbitraže sa Slovenijom. Izvanredno zasjedanje sabora u iduću srijedu. Evo što još izdvajamo u nastavku Dnevnika. Ponovno kritično na Pelješcu, vjetar otežava gašenje. Gori već peti dan, ali Hrvatskoj ne treba pomoć, odbili ponudu Rusije. Ukoliko SDP odustane od regionalizacije, IDS izlazi iz koalicije. Nakon poljudske sramote, problem navijačkih nereda još nije riješen. Posljednjih 5 godina divljanje je Hrvatsku stajalo gotovo milijun eura. Hrvatska vlada podnijela je zahtjev za izvanredno zasjedanje Hrvatskog sabora zbog arbitražnog skandala sa Slovenijom. Dok u Hrvatskoj mnogi zagovaraju izlazak iz arbitraže, slovenska politička scena je složena. Žele da arbitražni sud nastavi s radom i što prije donese odluku. Elvir Mešanović. Zbog Piranskog zaljeva i arbitražnog skandala sa Slovenijom, vlada traži od sabora izvanrednu sjednicu. Zastupnici se s odmora vraćaju u srijedu, a Josip Leko o ishodu ne želi spekulirati. Mi ćemo konzultirati sve propise i relevantne institucije u EU i Europi i elementarne propise vezane za tu problematiku, pa ćemo u skladu s time i znati donijeti odluku o interesima Republike Hrvatske. Slovenski premijer iza zatvorenih vrata sastao se s čelnim ljudima svih parlamentarnih stranaka kako bi se razmotrili svi aspekti skandala. Arbitražni sud dao je Sloveniji rok od 15 dana za prijedlog zamjenskog suca. Odlučili smo da će Slovenija u roku predložiti novog člana arbitražnog suda. Svi se nadamo da će arbitražni sud potom normalno nastaviti s radom i u što kraćem roku donijeti odluku. Klub zastupnika HDZ-a od sabora očekuje konkretne korake jer je arbitražni sud u potpunosti kompromitiran postupanjem slovenske strane. Kako tvrde, vlada je ovom situacijom ostala zatečena. I Hrvatska će vjerojatno, očekujem to i od vlade, predložiti da se sa ovim pitanjem ide pred Međunarodni sud pravde u Hagu. Vidjet ćemo kakva će biti reakcija slovenske strane. Bivši predsjednik Ivo Josipović smatra da je arbitraža postala politički, moralno i pravno neprihvatljiva. Sigurno da je ovaj moralni, pravni, etički skandal zapravo tu arbitražu učinio bespredmetnom. Ja mislim da niko više ne vjeruje da ona može donijeti odluku koja bi bila pravedna i u skladu s međunarodnim pravom. Prema tome, na ovaj ili onaj način ta arbitraža mora odumriti. Stručnjak za međunarodno pravo smatra da Hrvatska ima puno pravo razmišljati o odustajanju od arbitraže. Takva teška povreda Hrvatskoj opravdano budi sumnju u objektivnost, nepristranost i nastavka postupka i nažalost i dijela sudskog vijeća. A koji su motivi preostalih sudaca arbitražnog suda da se bez obzira na sve postupak nastavi, pojašnjava. Teško je reći sad da je novac glavni motiv. Sud nastavlja postupak tako dugo dok su stranke tu koje u njemu sudjeluju. Lapaš zaključuje da je istupanje iz postupka jedna od mogućnosti, no o tome odlučuje politika, a ne pravna struka. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Srbijanski premijer Aleksandar Vučić ocijenio je da problem razgraničenja Srbije i Hrvatske kod Šarengradske ade može biti riješen razgovorom u dobroj vjeri Beograda i Zagreba ili će u suprotnom biti neophodna još jedna međunarodna arbitraža. Nadam se i vjerujem da ćemo biti u stanju sa Zagrebom da to rešimo u smislu u dobroj vjeri, dakle na način dobrih komšija, dobrih suseda, i mislim da za to će postojati volja i u Beogradu i u Zagrebu. Ako ne, vjerujem da ćemo imati snage se, ako ništa, zajednički dogovorimo da idemo na arbitražu. 31-godišnji hrvatski državljanin otet je na području Kaira dok je službenim automobilom putovao na posao u francusku multinacionalnu kompaniju za koju je radio. Otmica se dogodila 22. srpnja. Oteti muškarac bio je menadžer visoko pozicioniran u tvrtki Company General Geoscience. Njegov automobil zaustavila je naoružana skupina koja je prisilila vozača da napusti vozilo, a zatim su se odvezli u nepoznatom smjeru. Hrvatsko ministarstvo vanjskih i europskih poslova priopćilo je da od
prvog trenutka poduzimaju sve potrebne radnje kako bi dobili informacije o otetom hrvatskom državljaninu. Za sad nije bilo zahtjeva za otkupninom, niti je poznato tko su otmičari te iz kojeg su razloga oteli hrvatskog državljanina. U Hrvatskoj trenutačno gori na više lokacija, od Istre do Pelješca. Vatrogasci se uz pomoć protupožarnih zrakoplova od jučer bore s požarom na području Plominske gore koji se širi prema Učki. Gromovina je tijekom jučerašnjeg nevremena na području Splitsko-dalmatinske županije izazvano 12 požara, najviše na Braču, na nepristupačnom terenu. Požar je i u okolici Šibenika. Na terenu su 4 ekipe. Zbog podmetanja nekoliko manjih požara na otoku Korčuli, lokalna policija uhitila je 24-godišnju piromanku. A požar na Pelješcu ponovno se razbuktao i gasitelji daju sve od sebe već peti dan. Vjetar je vatru na Pelješcu preusmjerio prema mjestu Brestje. Na Pelješcu je od početka požara naša ekipa sve pratila Vanja Kranic. Vatra na Pelješcu ne prestaje. Vjetar je cijeloga dana tjerao požar u brda. Vatra je gutala sve pred sobom, dakle vinograde i šumu. Kanaderi i ostale zračne snage usmjerene su upravo na to nepristupačno područje, dok je 400 vatrogasaca na terenu usmjereno na rubove i natapaju područja. Sada je požar lagano prelazi preko brda na drugu stranu prema naseljenim područjima. Vatrogasci su tamo u slučaju da bude potrebno štititi kuće. Ono što vatrogascima predstavlja ogroman problem, činjenica je da je vatrena linija, vatrena fronta dugačka više od 40 km, a cijeloga dana, kako bi se olakšalo gašenje, isključuje se povremena struja na Pelješcu i zatvara promet. Vanja Kranic, N1 Pelješac. Požari na Pelješcu i Kočuli nikako da se ugase, a gorjelo je i po ostatku obale. No, vatrogasci i kanaderi rade punom parom, mogu li sami? Je li vrijeme da se zatraži pomoć iz inozemstva? Rusi su se već ponudili. I peti dan se vatrogasci bore sa požarom na Pelješcu. Prošla noć bila je posebno dramatična, ali kuće su obranjene. Vatrogasci su raspoređeni zaista na sve strane. Ono što je bitno da smo jučer, odnosno noćašnjim satima, obranili kuće. Nijedna kuća nije izgorila, nije se nikome ništa dogodilo. Što je najbitnije, vatrogasci su svi zdravi. Danas je uključeno 100 novih vatrogasaca i 50 vojnika. Vatrogasni zapovjednik kao i ravnatelj Uprave za zaštitu i spašavanje smatraju da Hrvatskoj ne treba pomoć. Ovoga trenutka Republika Hrvatska, snage s kojima raspolažemo i resursi, ponavljam još jedan put, su dostatni. Onoga trenutka kada procijenimo, ali doista stručno, ne iz fotelje, ne iz kuloarskih priča, kada procijenimo da nam je potrebna pomoć, mi ćemo je potražiti. Podsjeća da nitko nije stradao te tvrdi da nema veće materijalne štete, a ponude za pomoć su već stigle. Informaciju koju ja imam od Ministarstva obrane da je, dakle, ovaj centar u Nišu gdje su zapravo zrakoplovne snage Rusije, imaju helikoptere, ne znam doduše koje sve letjelice imaju, da su ponudile svoju pomoć koju inače oni nude. Međutim, iskreno govoreći, ovi resursi s kojim mi raspolažemo, mi odoljevamo ovim požarima. Ruski ministar za izvanredne situacije ponudio ministru Ranku Ostojiću pomoć temeljem sporazuma o suradnji iz 2010. godine. Konkretno nude besplatno zrakoplove IL-76 i B-200, kao i stručnjake da pomognu u gašenju požara i organizaciji podrške za avijaciju. Mi smo u kontaktu i sa Ministarstvom unutarnjih poslova i sa Državnim uredom za zaštitu i spašavanje Republike Hrvatske. Za sad nama je rečeno neslužbeno da situacija je pod kontrolom, da je većina požara već ugašena i najvjerojatnije da možda i neće biti potrebe za našu pomoć, ali u svakom slučaju mi smo na raspolaganju. Da međunarodna pomoć u gašenju nije potrebna, smatra i europarlamentarka Dubravka Šuica. Pa znate zašto, mislim, obzirom da su požari u Grčkoj, obzirom da su požari diljem Mediterana, obzirom da su svi trenutno u preventivi, nije jednostavno to u ovom trenutku reagirati. Mislim da je solidno se reagiralo, da je kanaderi radili što su mogli. Problem je što noću ne mogu djelovati, a svi su ti požari zapravo izbili noću. Naši europarlamentarci su uputili Europskoj komisiji službeni zahtjev za mobilizaciju Fonda solidarnosti. Iz istog smo fonda već primali pomoć za sanaciju štete od poplava. A hrvatski vatrogasci, vojnici i kanaderi za sada će se iz teško dokučivih razloga s vatrom boriti sami. Tina Kosor, N1 Zagreb.
Hrvatska je s olakšanjem dočekala kaznu UEFA zbog svastike na Poljudu. Novčana kazna i jedan bod manje ostavljaju reprezentaciju na sigurnom putu prema evropskom prvenstvu. No sukob saveza i navijača nije riješen. Koliko je novca plaćeno zbog navijačkih nereda, hoće li se nastaviti i što stoji iza njih, zna Antonio Zavada. Ovako je sve počelo. Bakljada u Milanu pokazala je samo dio onoga na što su spremni navijači u obračunu s HNS-om. Uslijedilo je ustaško skandiranje na Maksimiru, pa je splitska utakmica bez publike stigla gotovo kao olakšanje, sve dok televizijske kamere u svijet nisu poslale sliku poljudske svastike. Svi se slažu, UEFA je nakon trećeg incidenta zaredom prema Hrvatskoj bila milostiva. Mislim da je u redu. Ja sam očekivala nešto veću kaznu, da će biti stroža. Ma ništa ne mislim. Mala kazna. Mala, slaba. Mislim da treba taj nogomet prestati uopće. Mnogi dijele takvo mišljenje kada vide HNS-ove podatke o kaznama u posljednjih 5 godina. Navijački neradi plaćeni su 7,5 milijuna kuna, odnosno tek nešto manje od 1 milijun eura. Kazna je takva kako je, treba je prihvatiti i treba se truditi da se više to ne ponovi. No to se teško može očekivati. Situacija se neće se smiriti sve dok se ne raščisti stanje u HNS-u. Dakle, ja osobno prognoziram čak i gore incidente od svastike. To će se sigurno dogoditi. Dakle, oni se vode maksimum što gore, to bolje, sve dok vrhuška sa Šukerom i Zdravkom Mamićem ne odstupi. No čelnici, od kojih su dvojica, Damir Vrbanović i Zdravko Mamić pod istragom USKOK-a, nemaju namjeru odstupiti, baš kao i nepopularni predsjednik Saveza Davor Šuker, koji krivce uglavnom traži u vladi i medijima. Sada je situacija tako opaka i opasna da se jako plašim i vrlo sam skeptičan. Ako Šuker ne nađe načina da promijene svoju doktrinu, da se ne spusti na nivo običnog čovjeka, mi ćemo biti eliminirani. To je moja prognoza. HNS tako na kaznu UEFA nema niti komentar, a Hrvatska do kraja kvalifikacija igra još 4 utakmice. Ona najrizičnija u zadnjem se kolu igra na Malti, koja još pamti nerede hrvatskih huligana prije 10 godina. Ovo tjedni sukob frakcija Dinamovih navijača u Luksemburgu pokazao je da se nasilja neće odreći, tako da se za Maltu razmišlja i o zabrani dolaska gostujućih navijača. Antonio Zavada, N1 Zagreb. FIFA je objavila da će se prva i finalna utakmica svjetskog prvenstva u nogometu, koje se 2008. održava u Rusiji, igrati na stadionu Lužniki u Moskvi. Četvrtfinalni obračuni igrat će se u Kazanu, Nižnjem Novgorodu, Sočiju i Samari, a polufinale u Sankt Petersburgu i Moskvi. U subotu se u Sankt Petersburgu održava ždrijeb na kojem će se saznati sastav kvalifikacijskih skupina za 21. po redu svjetsko prvenstvo u nogometu. Prva utakmica na raspored je 14. lipnja, a finale 15. srpnja. Donesena je jasna odluka o tome da bi se prva i završna utakmica trebale održati na stadionu u Moskvi. Polufinale će se odigrati u Sankt Petersburgu i Moskvi. Uzeli smo u obzir vrijeme koje je potrebno da se momčadi jednako odmore, ali i da svaka od njih ima priliku igrati u velikom gradu poput Moskve. 50-ak radnika splitskog Dalmacija vina prosvjedovalo je ispred Županijskog državnog odvjetništva. Povucite žalbu, apelirali su radnici. Žalbu je tužiteljstvo uložilo u ime države i to na utvrđivanje imovine u stečajnom postupku te tvrtke, jer u suprotnom postoji realna opasnost da odu u stečaj s likvidacijom. Kupac Hrvatski kralj šećera Marinko Zadro ponudio je nakon prethodnih 10 neuspjelnih dražbi 69,5 milijuna kuna. Sada je sve zapelo jer je tužiteljstvo utvrdilo da se među česticama zemljišta Dalmacija vina nalaze i tereni u Vrbanju, na Hvaru, u Starom gradu te u Vukovaru, a koji su u vlasništvu Republike Hrvatske. Ono što je osnovni razlog današnjeg prosvjeda je zahtjev Županijskom državnom odvjetništvu ili apela koji je to draže, povučite žalbu, dogovorite se, jer u konačnici onako novac ide ako se država ne odrekne državi. S obzirom da dugovi Dalmacija vina sve više i više rastu, mislimo da će onda ovakav ponašanje državnog odvjetništva dovesti do toga da će Dalmacija vino otići u nekakvu vrstu likvidacije i da više neće postojati.
Istinska decentralizacija preduvjet je ostanka IDS-a u Kukuriku koaliciji, a on je sve manje izvjestan nakon premijerovog čvrstog stava kako je regionalizacija neprihvatljiva jer bi dovela do dijeljenja Hrvatske. Više u priči Nikoline Zavišić. Bravo, nisam nikad više reći dobro došao. Da. I u govoru, drago mi je da smo se okupili ovako velikom broju. Otvaranje modernog sustava navodnjavanja u kaznionici u Valturi kod Pule okupio je partnere iz Kukuriku koalicije. Buđenje IDS-ovaca osjetio je SDP. Ostanak IDS-a u koaliciji je upitan. Nezadovoljni su što Kukuriku koalicija nije ispunila točku 21 svog plana 21. Decentralizacija. Pitanje decentralizacije za IDS ključno. Istra kao samostalna regija, to je nulti korak bilo kakvih pregovora. Iako blizu, SDP-ovci ga nisu čuli. Nemamo nikakav problem, nikakav razmimoilaženje u ciljevima. Mislim da su solidni odnosi. Pa za sad IDS-u nude samo vodu za istarska polja. Sustav navodnjavanja financiralo je Ministarstvo poljoprivrede s 50 milijuna kuna. No voda nije potekla zbog politike. Ovaj projekt na kojem radimo 2,5 godine, gdje imamo odličnu suradnju i sa županom i sa suradnicima u Istarskoj županiji, tako da uopće ne bi dovodio u korelaciju sa bilo kakvim političkim pomirenjima ili političkim navodnim problemima. Priprema, pozor, idemo. Za ove rajčice spas je stigao u zadnji čas. Od danas više ne ovise o vremenskim uvjetima. Na području kaznionice u Valturi otvoren je moderni sustav navodnjavanja koji se prostire na 440 hektara. Na njima će uzgajati stočnu hranu i povrće za zatvorsku kuhinju. Jedino što nedostaje upravitelju kaznionice je još koji par ruku. Vrtimo se sad tu negdje oko 190 do 100 zatvorenika. Mi naravno imamo potrebe i za većim brojem zatvorenika. Jer prometni prekršitelji brzo izlaze. Rad u poljoprivredi dio je programa resocijalizacije zatvorenika. Jedan od najpoznatijih zatvorenika koji je radio upravo na ovim poljima ovdje u kaznionici u Valturi je bivši potpredsjednik vlade Radimir Čačić. Rekao sam prije, svi su radno angažirani, tako da zašto bi on ili bilo tko drugi bio izuzetak. Obradive površine, zahvaljujući akumulacijskom jezeru, sad ima dovoljno. Nikolina Zavišić, N1, Valtura. Hrvatski zavod za zapošljavanje predstavio je novi portal e-usmjeravanje, namijenjen učenicima, studentima, nezaposlenima i zaposlenima koji žele promijeniti karijeru. Portal e-usmjeravanje nastao je kao rezultat druge komponente projekta Novi pristupi HZZ-a u pružanju usluga klijentima, financiranog sredstvima Europskog socijalnog fonda. Ukupna vrijednost projekta iznosi oko 1 milijun eura, svrha mu je unaprijediti kapacitete HZZ-a u pružanju usluga klijentima na području posredovanja i pripreme za zapošljavanje. To je pokušaj uspostavljanja svih tih relevantnih podataka na jednom mjestu kroz taj portal e-usmjeravanje, koji je zamišljen kao kompas karijere. Dakle, u različitim fazama života u kojem se možemo naći, prikupljeni su na jednom mjestu različite baze podataka, programi i slično. Iz svijeta. Turski borbeni zrakoplovi gađali su rano ujutro položaj Islamske države u Siriji. Uslijedilo je to nakon što je Turska najavila da će poduzeti svaku nužnu mjeru da se zaštiti od napada islamističkih ili kurdskih gerilaca. I policija je uz potporu helikoptera i specijalnih snaga izvela noćne racije na više od 100 kurdskih i ISOvih lokacija u Istanbulu, objavili su mediji. U toj operaciji sudjelovalo oko 5000 policajaca. Službena Ankara jučer je dopustila Sjedinjenim Američkim Državama da se služe njihovom bazom za zračne napade na takozvanu Islamsku državu, potvrdio je izvor iz američkih oružanih snaga. Ovo je napad na našu nacionalnu sigurnost. Naša država i vlada poduzet će sve potrebne mjere kako bi zaštitila svoj narod, te im osigurala mir i sigurnost. Ne smijemo izdati povjerenje naših stanovnika. Glavni grad Kenije, Nairobi, završava posljednje pripreme uoči posjeta američkog predsjednika Baracka Obame. Biće to prvi Obamin posjet Keniji i Etiopiji od kako je 2009. postao predsjednik, a ukupno 4. posjet Africi. Američki predsjednik će tijekom svog 4-dnevnog putovanja osim Kenije posjetiti Etiopiju te se baviti pitanjima terorizma, ekonomskog oporavka i zaštite ljudskih prava u tim zemljama. Diljem Nairobija nalaze se plakati oni s kojima
kojima se želi dobrodošlica Obami. Brojne prometnice su zatvorene, a uređuju se i zelene površine u gradu. Većina građana je uzbuđena zbog posjete američkog dužnosnika, dok su neki ostali nešto manje zadovoljni. What if Obama wasn't coming? A što da Obama ne dolazi? Mislite li da bi se ikada počistile ulice i sve ostalo što se sada radi? Sumnjam. Želimo mu dobrodošlicu, ali će me s druge strane njegov posjet ometati u obvezama. Prvo, mnoge prometnice bit će zatvorene, a drugo, mislim da aerodrom neće raditi naredna 2-3 dana. Neizvjestan je nastavak školovanja u rujnu za pola milijuna palestinske djece. Na drugom dijelu svijeta ogroman novac ulaže se u jedinstven znanstveno-istraživački projekt. Blok vijesti svijeta pripremila je Mirna Brekala. Ne prikupi li u idućim tjednima međunarodna zajednica 100 milijuna dolara, koliko je trenutno nedostaje, objavili su jučer Ujedinjeni narodi, mali Palestinci ne mogu nastaviti školovanje. Teške su to posljedice za palestinsku izbjegličku djecu u Gazi, na zapadnoj obali, u Jordanu, Libanonu i Siriji. Ugrožen je nastavak rada u 700 škola. Financial Times, ugledni poslovni časopis s tradicijom od 127 godina, prodan je japanskoj medijskoj kompaniji Nikkei za 1,3 bilijuna dolara. Prema špekulacijama koje su se pojavile uoči objave transakcije, najizgledniji kupci bili su Reuters, Bloomberg te njemački Axel Springer. Čini se da su valovi ekonomske globalizacije stigli do japanske medijske industrije. Peking sastavlja najveći radioteleskop u svijetu, čija će golema veličina biti čak 30 nogometnih terena. Lokacija teleskopa FAST predviđena je između planina u jugozapadnoj provinciji Guizhou. Tehničari su počeli spajati 4450 ploča, a kada bude završen, ovaj teleskop nadmašit će aktualnog rekordera, teleskop u observatoriji Arecibo u Portoriku, čiji tanjur ima promjer od 305 metara. Očekuje se da će novi teleskop značajno unaprijediti kapacitet Kine za proučavanje svemira. U Heratermu kod Prijedora preživjeli članovi obitelji ubijenih logoraša podsjetili su se na zločin koji ne smije biti zaboravljen. Logoraši najavljuju da neće odustati od potrage i procesuiranja izvršitelja i tvoraca ovog logora. Na ulicama Prijedora bivši logoraši čak sreću svoje nekadašnje čuvare. Priču donosi Snežana Mitrović. Krug bivše fabrike keramike u Prijedoru. Početkom rata u maju 1992. godine postaje logor Kerater. U četiri odvojene prostorije borave, uglavnom Bošnjaci, prema spiskovima udruženja, njih oko 3000 je prošlo zlostavljanja. Jedan od njih je i Muhidin. Jedna grupa u tim jutarnjim satima je negdje oko 120 logoraša prozvano i odvedeno u nepoznatom pravcu tada. Kasnije su ih našli u hrastovoj glavici. To više nisu bili ljudi, to su bili kosti koje popunjavaju sada šehidska mezarija. U manje od 100 kvadrata na temperaturama preko 30 stepeni boravilo i do 350 logoraša, podsjećaju preživjeli. Da se prisjetimo svih do sada registrovanih ubijenih logoraša, njih 371, da podsjetimo izvršioce, kreatore ovoga logora, ubice, dželate prijedorskih Bošnjaka i Hrvata, odnosno Nesrba, da nisu zaboravljeni. Izložbom slike Savez logoraša Bosne i Hercegovine podsjeća na ratne strahote u Keratermu, ali i drugim logorima poput Dretelja, Čelebića, Omerske. Izložbe slika su iz logora u Bosni i Hercegovini, kroz koji su logoraši prolazili i Bošnjaci, i Srbi, i Hrvati. Naime, mi u Savez logoraša u Bosni i Hercegovini žrtvu torture logoraša smatramo da je žrtva bez obzira na vjersku, nacionalnu, polnu ili neku drugu etničku pripadnost. Prema optužnicama, zarobljenici Keraterma su bili fizički zlostavljani, premlaćivani, ponižavani, zatvoreni u nehumanim uslovima. Za zločine počinjene u logoru Keraterm, Haški sud je između ostalih osudio Duška Sikiricu, Damira Došana i Dragana Kolundžiju. Nakon 2/3 odslužene kazne, pušteni su na slobodu. Snežana Mitrović, N1, Prijedor.
Nakon jučerašnje priče N1 o Dajani, bivšem pripadniku nacionalnog stroja koji je odlučio da promijeni spol, otvorila su se brojna pitanja o položaju transseksualnih osoba kojima se, ako je suditi po Dajaninom primjeru, na svakom koraku krše osnovna ljudska prava. Ona je beskućnica, ona je nezaposlena, ona je odbačena, samo zato što ona više nije on. Ljudi me čudno gledaju, bilo je prozivanja, dobacivanja, svakakvih nakazova. Znaš, šta si ti, ko si ti, kako to izgledaš? Da je žena, Dajana tvrdi, znala je od uvek. I onda kada je pripadala neonacističkoj organizaciji Nacionalni stroj. Umjesto što čudi, to je sasvim očekivano, kaže psihijatar Marijana Trakulja. Ja verujem da ovo što se desilo sa junakom vaše priče je potreba da on kompenzuje taj svoj unutrašnji osjećaj, odnosno da dokaže i sebi i drugima i da se bori na način da zlostavlja, mrzi, negira i uništava ljude koji upravo imaju iste ili slične probleme kao i on. I to je mnogo lakši način nego da razrešava konflikt unutar sebe. Umjesto konflikta unutar sebe, danas je Dajana u konfliktu s okolinom. Od fizičkih napada brani se kao muškarac. Štiti samu sebe jer sistemske zaštite nema. Sistemska ta pitanja koja se tiču diskriminacije trans osoba još uvijek nisu rešena zato što jednostavno model zakona koji je civilni sektor predstavio i pripremio u skladu sa svojim iskustvima jednostavno još uvijek nije u proceduri, odnosno nekako stoji na čekanju zapravo kojim bi trebalo. To je dakle od 2013. godine. Da čeka zakon, nema vremena jer mora da preživi. U potrazi za poslom Dajana ne bira. Šta god mogu da radim. Radim i muški poslove i ženske, razno muški, ženski, posve posao. No neće je ni jedan poslodavac. Ignorišu je porodica i prijatelji, a ne vidi je ni sistem jer nema ni prebivalište. Ona treba da se obrati nadležnom centru za socijalni rad u kome trenutno boravi s obzirom da Dajana nema prebivalište kako bi se prvo regulisali dokumenti, kako bi prvo imala prijavu boravka i ostvarila pravo na lična dokumenta kako bi krenula dalje da rešava svoj problem. Dok to ne uradi, ne može ni na operaciju promjene pola. Teško je meni svaki dan, ovo ni malo nije lako. Kad ustanem i probudim se, prvi 10 minuta onako dok se ne rasanim super mi, onda kad se probudim vidim opet, još i uvijek sam, još uvijek je to telo, još uvijek je ta muka, još uvijek je takvo stanje, situacija oko mene. Maja Nikolić, N1, Beograd. Bosna i Hercegovina i Srbija će do 15. kolovoza napraviti plan za konkretnu suradnju u turizmu. A što nudi planinski turizam u susjednoj Bosni i Hercegovini, donosi Minela Jašar. Do Lukomira se stiže 12 km dugim makadamskim putem. Pri ulasku u selo prizor koji se rijetko viđa. Kamene kuće stare 100 godina, prekrivene šimlama, kucane drvenim ekserima i Nana Nura. U bosanskoj nošnji, 90 joj je godina, pita odakle smo i bil kupili čarape. Od toga kaže živi. Kako me zna, on ide slika me, pa da mi po 5 mara, po 10. Pa evo naljegnu ovi sa strane ko sad vidi, pa neko me mogu prodati, neko. Nije samo ja, tamo. Tamo je selo, sve žene gledaju da prođe. Lukomir je selo koje živi sezonski, uglavnom od 4. do 10. mjeseca. Ostatak godine je pusto. Mještani se bave stočarstvom i poljoprivredom. Samo rijetki koriste turistički potencijal ovog mjesta. Za pitu kod Maslića svi su čuli. Gde? Kad bude najviše turista? Subotom i nedjeljom. A inače ovo dok je sezona godišnji odmora bude svaki dan neko. Može se živjeti od ovoga? Od ovog ne može. Punog stomaka se Najed i Dražen su se zaputili do kanjona Rakitnice. Prvi put su u Lukomiru. Ovoga nema nigdje na svijetu osim ovdje. Ovo je baš predivno nešto, treba vidjeti, stvarno. Preporučujem stvarno svima da dođu, ali ovo je netaknuta priroda. Samo vazduh da se diše, stres ispušta maksimalno. Od Lukomira se može i do sela Umoljani i Šabići. To su uglavnom rute kojim prolaze turisti kad svrate. Češće dolaze domaći gosti, češće i kupuju. Bude dana kad ne bude nijedan turist, ali preko subote, nedjelje, vikenda, bude preko 300 na jedan dan dnevno, koje dođu i stranci, i naši i stranci.
koji vole, koji dolođu neki sa autima, neki pješke ostave auto u Babinu Dolu i pješke sa rusakom na leđima. I... Živjelo bi ovo selo cijele godine da je pristupni put bolji. Ovako, do njega jedva dolaze domaći, a kamoli strani turisti. Ako ste se ikad pitali šta je ono i u nazivu Bosne i Hercegovine, e onda je to ovo mjesto, selo Lukomir. Mještani kažu, ovdje su prepušteni sami sebi. No dok je njih, bit će i ovog sela. Jer kažu, turisti dođu i prođu i samo ostaje priča o posljednjem bosansko-hercegovačkom pravom selu. Minila Jašar, N1, Lukomir. Stigli smo i do vremenske prognoze. Što nam donosi vikend, tumači Dorijan Ribarić. Dobar večer. Usprkos jučerašnjim pljuskovima, temperature su ostale relativno visoke, uz to još je isparno. Danas smo također započeli djelomice do pretežno oblačno, osim na istoku i krajnjem jugu zemlje. Sličan razvoj oblaka mogao se promatrati i danas nad našim krajevima, samo s nešto manjim intenzitetom. Ova oblačna formacija na zapadu Europe dio je frontalnog sustava koji će nam tek krajem tjedna donijeti kratkotrajno osvježenje. Polje nižeg tlaka zraka će sutra predvečer stići bliže na našim krajevima, a to će atmosferu činiti nestabilnijom. U takvim okolnostima današnji oblaci će se zadržati na nebu jedan dio noći, no uglavnom će se, barem oni tamni i kišni, i razići, pa će prevladavati vedro. Sutra u početku sunčano i vruće, a od sredine dana će uz više oblaka biti pljuskove i grmljavine. Navečer u noći na nedjelju, ponajprije na sjevernom Jadranu i u središnjoj Gorskoj Hrvatskoj, mjestimična kiša moguće češća i obilnija. Zapuhat će slab do umjeren jugozapadnjaka na Jadranu i jugo. U drugom dijelu dana će unutrašnjosti okrenuti na umjeren sjeverac i sjeveroistočnjak. More mirno do malo, a na sjevernom dijelu i umjereno valovito. Vidljivost od 10 do 30-40 km. Temperature morske vode i dalje između 27 i 29 stupnjeva. Iduće noći bit će posvuda nešto svježije nego prošlih noći, no ne previše, većinom između 20-24, samo u Dalmaciji i koji stupanj više. Najviša dnevna temperatura većinom od 31 do 36. Svježije bi moglo biti tek uz pljuskove, ali zato i sparnije. U nedjelju još u noći i ujutro uz više oblaka mjestimiće će biti kiše i pljuskova praćenih grmljavinom, uglavnom u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu. Poslijepodne ih može biti i u Dalmaciji, no nešto rijeđe u cijeloj zemlji. Zapuhat će slab do umjeren sjeverni vjetar, na moru i umjerena do na udare jaka bura, pa će temperatura biti napokon nešto niža, osobito na kopnu. Novi tjedan, u ponedjeljak i utorak, započet ćemo pretežno ili djelomice sunčano i nešto stabilnije, no ne posve, tako da i dalje postoji mogućnost za kakvim popodnevnim pljuskom. Eto, toliko o vremenu, ugodan nastavak večeri. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja dnevnika. Najnovije vijesti N1 vam donosi na portalu N1.info.com. Hvala vam na pozornosti. Ugodne večer.